Današnja poruka glasi: Isus je život. Bit svega je Isus Krist. U Bibliji piše da je sve stvoreno po njemu, za njega i u njemu. To je tako snažna rečenica. Ona znači da je Isus bio prisutan u trenutku kada je Bog stvarao svijet i zemlju i da je on surađivao sa svojim Ocem nebeskim. Zatim piše da je sve stvoreno za njega, što znači da je sve stvoreno zbog Isusa kako bi on bio zadovoljan i sretan. I na kraju, sve je stvoreno u njemu, ili sve što je stvoreno, možemo reći, na svijetu je dio njega, Krista, koji je savršena slika Boga nevidljivoga, kao što piše u poslanici Kološanima. Isus je puno više od onoga što znamo o njemu. I on može učiniti puno više od onoga što mi vjerujemo da on može učiniti. Isus je punina svega što nam je uistinu potrebno u životu. On je pun života i iz njega izviru rijeke obilja i blagoslova. On je sam blagoslov i on sam stvara i daruje blagoslov, to jest dobrotu, radost, mir, zdravlje, pa čak i strpljivost, ljubav, snagu, uzdržljivost, krotkost i mogla bi još nabrajati. Isus je, kada je koračao zemljom i darovao drugima život, bio pun Božje sile, iscjeljenja i života. Zato je privlačio ljude oko sebe. Svi su ga slušali, voljeli i slijedili. On je bio pravi čovjek i primjer nama ljudima kako trebamo živjeti, ponašati se i ophoditi prema drugima. Upoznati Isusa u stvari znači shvatiti život u svoj biti. Znači naći smisao u životu. Znači biti ispunjen, sretan i zadovoljan. Isus čovjeku daruje ono što nitko drugi ne može, a to je život u punom smislu riječi. I to je život koji traje zauvijek i nikada ne prestaje. Zašto je to tako? Zato što Bog posjeduje život. On sam je stvara od života. On nikada i taj život nikada ne prestaje. I on je predao svom sinu taj isti dar milosti, da drugima može darovati isti dar života. Život o kojem govorim je život koji traje zauvijek. Život koji je u neprestanom usponu i razvoju i to nikada ne prestaje. To je život koji mijenja druge živote. I taj život je kao nabujala rijeka dobrote i ljubavi koja se preljeva u druge živote, da bi suhe pustinje pretvorila u oaze. Mi ne znamo puno o toj vrsti života. Mi se trebamo tek naučiti što znači imati život. I to pravi istinski život. A taj život možemo primiti jedino kroz Isusa Krista, vjerujte mi. Upoznajmo njega, Isusa, tvorca života, da bismo iskusili istinsku radost, mir i blagostanje. Ništa nije vrijednije od toga da znamo da nas Bog ljubi, da je dao svog Sina Isusa Krista za nas, da nam oprosti sve grijehe i podari nam život vječni. Vjerujte u Isusa i živjet ćete. Božji blagoslov.